U Doboistoku se stvara blok stranaka koje će na narednim lokalnim izborima podržati kandidata za načelnika općine Amira Mujića iz SDP-a. Kao stranke ćemo imati samostalne liste kandidata za općinsko vijeće. Za načelnika općine svi ćemo podržati Amira Mujića, kandidata SDP-a, istakli su predstavnici općinskih organizacija SDP-a, Stranke za BiH, Saveza za bolju budućnost i BPS-a prilikom potpisivanja koalicionog sporazuma o zajedničkom djelovanju. Ova priča je započeta prije 4 godine u kojima smo vrijedno radili i mislimo da smo sada spremni da promijenimo nabolje puno stvari u Doboistoku. Istakao je kandidat SDP-a za načelnika Doboistoka Amir Mujić. Ljudi u ovoj sali, atmosfera međunarodna, moje lično uvjerenje što sam čvrsto siguran i dali da pravo da kažem da uz maksimalnu političku angažovanost ova ekipa ovdje može ostvariti bilo koji politički uspjeh. Naša vrata su otvorena i ovim putem pozivam i ostale političke partije, nevladine organizacije, uspješne i ugledne pojedince i sve građane Doboistoka da se uključe u naš tim i da zajedno gradimo bolji Doboistok, jer Doboistok može bolje i pravednije. Potpisani sporazum o zajedničkoj podršci kandidatu SDP-a za načelnika općine Doboistok podržala je i nezavisna lista Doboj, Sevlid Hurtić.